Evo me kod Pile. Pile. Reka ima još, ovaj ovako. Evo ovako. Poljoprivrednic, teški. Neka. Pile, Grabić, kako njim je pravo? Meni. Pile. O, Vahid. Pa njega svi zovu Pile, a ako ime Vahid, ovdje. Pele, niko ne zna ime. Pa zato ja moram tebe da pitam. Tako da osta Pele. Četvrtak u Kozarcu. 5. maj 2016. Thank you.